partije, transakcije, dugovi, žene, djeca, mjenice, ali meni je svega toga preko glave. Čovjek konačno vuče, ali mu onda jednoga dana dogori do nokata. Meni je dogorelo. Da? Što ćeš učiniti? Idem na selo. Ja igram Krešimira Horvata u Učeku. Krešo je lice koje je na rubu, koje bježi iz grada u selo, koji bježi iz redakcije, iz jedne tipične gradske neuroze u selo. Selo u kojem se susreće sa pravim Vučjakom, pravom Vučjim Jazbinom, sa dvije žene, Marijanom i Evom, koje ga na svaki mogući način dovedu još do daljeg ruba do kojeg on nije ni mislio da će doći. Ede, molim te, da te ne pljenem, oleće, pa ti se isti kao i svi drugi. Velika ansambl predstava, uzbudljiv rad, veliki pisac, puno ljudi, suradnika, glumaca, za mene su to uvijek najuzbudljivije takve predstave. Svi bi mene utopili u žlici vode, a zašto? E, to bih ja htjela da znam. Što se tiče lika koji igra Marijane Margetić, na dvije stranice teksta mijenja stanja, svojim emocijama manipulira, uglavnom drama queen. Sa Ivicom obožavam raditi zato što Ivica je za mene primjer neke najveće slobode u kazalištu. Postoji ta neka njegova ljubav prema glumcima i prema u biti likovima i odnosima gdje on u biti ne može smisliti kad su stvari definirane do kraja. Znači, u stvari svaka proba i svaka izvedba bit će na neki način novost. Moram priznati da ta sloboda koju cijelo vrijeme tražio je bila neka sloboda koju smo cijelo vrijeme jedva dosizali, pa onda nekako ipak uspjeli. Nadam se da ćemo u samoj izvedbi predstave tu slobodu svake noći ispočetka otkrivati.